u nastavku, nije petak, utorak, ako se ne varam, vreme za razmišljanje oca Miloša Vesina. Oče Miloše, malo smo pomerili vaše gostovanje na Srpskom radiju Čikago, bar ovaj put, sa petka na utorak, pa pomaže Bog, dobar dan i dobro došli na talase Srpskog radija Čikago. Bog vam pomogao, dragi Milorade, dragi moji Srbi i Srpkinje Čikaga i okoline, dragi naši srpski prijatelji i naši prostorno daleki, a vas da bliski slušalci. Bolje vas našao. I zaista, bez obzira koji je dan u pitanju, svaki dan je Božji dan, a evo, ovih dana sve jedan dan lepši od drugoga, zaista pravo miholjsko leto, kako mi to ovdje kažemo, ili indijansko leto, kako ga Amerikanci nazivaju, tek u svakom slučaju, lepi, lepi dani sa divnim vremenom, barem ovdje kod nas u Čikagu i okolini. Od nedelje koja je iza nas, 2. oktobra, aktivno preključe, Srpska pravoslavna crkva, i ne samo Srpska pravoslavna crkva, nego čitavo pravoslavlje uopšte, obogaćeno je novim svetiteljskim likovima, jer je broju svetih svečanim činom kanonizacije priključen novoispovednik vere i mučenik bez krvi, episkop novosadski bački dr. Irinej Ćirić, koji se predstavio u Gospodu 1955. godine, a na ovogodišnjem zasedanju Svetog arhijerejskog sabora Srpske pravoslavne crkve on je proglašen za svetog, za ispovednika vere, zajedno sa novomučenicima bačkim i šajkaškim, svima onima koji su u toku zloglasne racije u zimu 1941. i 1942. godine, u toku decembra, januara i februara 1941. i 1942. godine živi bili bacani pod led i tako doživjeli svoju končinu, kraj ovozemaljskog života, i Gospod ih je uvrstio među izabranike svoje, među mučenike, jer su stradali od hortijevskog mađarskog režima koji je tada okupirao taj deo ondašnje Jugoslavije. Znači, taj deo je bio pod mađarskom okupacijom i zloglasni hortijevski okupatori su rešili da veliki deo Srba, samo zato što su Srbi pravoslavne vere, na jedan tako zločinački način liše života, i u bezbroj sela u tom delu Bačke, koji je poznat kao Šajkaška, ljudi su živi bačeni pod led i na taj način umoreni. Inače, novoprojavljeni sveti vladika Irinej, ispovednik vere i, ponavljam još jednom, mučenik bez krvi, je jedan od najznamenitijih Srba iz prve polovine 20. veka i svakako jedan od najznamenitijih crkvenih delatnika, ne samo u nas, nego i šire. Kada kažem crkvenih delatnika, onda naravno ne mislim samo isključivo na one njegove duhovne osobine i vrline kojima je prosijavao, nego sve ono što su mnoge ličnosti iz tog perioda, mnoge ličnosti crkve u sebi imali, a kao rezultat brušenja onih bezbrojnih darova kojima ih je Gospod obdario. Jer vladika Irinej je bio retko talentovan i darovit pisac, pesnik, slikar, muzičar, kompozitor itd. Rođen je u znamenitoj porodici Isidora i Eveline Ćirić u Sremskim Karlovcima 1884. godine. Njegov otac je zauzimao najviši položaj koji jedno svetovno lice moglo da ima u crkvenoj administraciji. Naime, bio je sekretar crkveno-narodne kancelarije u Sremskim Karlovcima. Vrlo rano ostaje bez roditelja i njegovo staranje preuzima novosadski sveštenik prota Milan Ćirić, i tada se Ivan, kako je svetom Irineju bilo ime dato na krštenju, Ivan sa svoja dva brata seli u Novi Sad, gde će završiti čuvenu Srpsku pravoslavnu gimnaziju, a odmah posle toga on odlazi na studije bogoslovlja u Moskvu. Po završetku studija bogoslovlja, dakle teologije, kao veoma darovit mlad čovjek, on odlazi na Bečki univerzitet, gde na katedri za semitske jezike studira jevrejski i nekoliko drugih semitskih jezika i tu će 1906. godine odbraniti zvanje doktora filosofskih nauka iz semitskih jezika. Vraća se nazad u otačastvo, biva postavljen kao bibliotekar Patrijaraške biblioteke u Sremskim Karlovcima, prethodno primivši monaški čin u manastiru Novo Hopovo od strane arhimandrita doktora Agustina Bošnjakovića, a rukom blaženopočivšeg patrijarha Lukijana Bogdanovića je bio rukopoložen u čin jerođakona. On neposredno posle toga biva izabran za docenta na katedri za Stari Zavet, za jevrejski jezik i za crkvenu arheologiju u Karlovačkoj bogosloviji, koja je u ono vreme imala rang fakulteta. Tu ga i zatiče izbor za episkopa Timočkog i on 1919. godine prelazi u Zaječar, na sam jug Srbije, gde je nepune 3 godine bio episkop Timočki. S obzirom da je eparhija Bačka već 4 godine pre toga bila upražnjena posle smrti episkopa Mitrofana Ševića, episkop Irinej po odluci Svetog arhijerejskog sabora Srpske pravoslavne crkve, a i na svoju ličnu molbu, prelazi u Novi Sad 1922. godine i on će preko 3 decenije biti na kormilu jedne od najuređenijih eparhija, kako onda, tako i danas u Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Tu zaista mnogi njegovi darovi dolaze do izražaja. Kao čovjek vanredno neverovatnih prosto sposobnosti, vanredno širokih sposobnosti, blistavog uma, sjajnih odnosa sa ljudima, svih vera i naroda i jezika. Sam je poliglota, govorio blizu 10 jezika, mnoge orijentalne, ali i mnoge savremene žive jezike. On je 20. i 30. godina organizovao veoma značajne međunarodne crkvene skupove u Novom Sadu, u manastiru Kovilju, gde su prisustvovali najznamenitiji predstavnici svih hrišćanskih veroispovedanja u periodu pre Drugog svjetskog rata. Bio je veoma viđen kao propovednik i kao predavač u Londonu, u Oksfordu, u Bernu, u Parizu, u Moskvi, u Budimpešti, u Atini, na mnogim prestižnim katedrama širom Evrope. Dolaskom okupacionih vlasti 1941. godine, kada je izbio Drugi svjetski rat, kao što rekosmo, taj deo Jugoslavije potpada pod mađarsku okupaciju. Ono što je bilo među prvim zadacima vladike Irineja Ćirića jeste da se pobrine za Srbe koji su bili zatočeni u zloglasnom logoru Šarvan u Mađarskom. I on je, možemo slobodno reći, svojom rukom, na svoje zalaganje, svojim trudom i pre svega svojim molitvama, spasao 3000 srpske dece i 200 slovenačke dece iz tog zloglasnog mađarskog logora Šarvan. I nekoliko stotina starijih ljudi, njemu su na prvom mjestu naravno bila deca i on je svu decu, kažem 3000 srpske dece i 200 dece iz Slovenije koji su isto bili zatočenici u tom logoru, spasao sigurne smrti i propasti. u Šarvan. I to na koji način? On je u svim crkveno-školskim opštinama i parohijama poverene mu eparhije Bačke smestio određeni broj te dece. Naime, sve te crkveno-školske opštine, počevši od samog Novog Sada pa do najudaljenijeg sela na samom severu Bačke, svako to selo ili grad, gradić je imalo obavezu da primi, koliko je moglo, naravno, srpske dece, i dan danas postoje još uvek živa deca, to su sada već starci u podmaklim godinama, koji se sećaju toga da im je život spasao vladika bački Irinej Ćirić, novoprojavljeni sveti. I ne samo to, nego vladika Ćirić uz svesrdnu pomoć crkvenoškolske opštine Novog Sada i njenog ondašnjeg predsjednika, gospodina Jovana Čuluma, vrednog nacionalnog radnika onoga doba, on osniva crkvenu bolnicu u Novom Sadu, gde zapošljava najeminentnije novosadske lekare koji su vodili računa o oboleloj deci. To je bila dečija bolnica, posle toga je osnovao jednu bolnicu za redovno građanstvo i to je bilo više nego potrebno, to je bio više nego balzam na mnogobrojnim ranama srpskog naroda tokom Drugog svjetskog rata na prostorima Bačke. Međutim, stradanja ovog divnog ugodnika Božijeg ne prestaju takozvanim oslobođenjem. I izgleda da se tek posle takozvanog oslobođenja na njega obrušila oštrica gneva i mržnje onih, nažalost, pripadnika srpskog naroda, koji su bili zatrovani tom više nego otrovnom i pogubnom idejom komunizma. Tako da je već 1946. godine, a tada nalazeći se u kućnom pritvoru po odluci oslobodilaca, vladika Irinej Ćirić, svakako kao jedan od onih koji su uz vladiku Nikolaja Velimirovića bili trn u oku, jer je bio i uz vladiku Nikolaja predvodnik bogomoljačkog pokreta u Srbiji, ne samo u Bačkoj, nego uopšte u Srbiji uopšte, jer ime vladike Irineja Ćirića je bilo pojam na svim prostorima Srpske patrijaršije, bilo gde da se to ime pomenulo. Kao molitvenika, kao velikog duhovnika, kao izuzetnog intelektualca, kao pisa, kao prevodioca, kao značajnog čoveka i dobrotvora pre svega, koji je življenjem hrišćanskih vrlina, te hrišćanske vrline, pre svega vrlinu milosrđa, sprovodio u delo svakoga dana na svakom koraku. I on, kao i sveštenstvo njegove poverene mu eparhije. I 1946. godine dvor episkopa Bačkog u Novom Sadu biva kamenovan i jedna od tih kamenica je razbila prozor i pogodila vladiku Irineja u potiljak. On se nikada više od tog udara nije potpuno oporavio i od posledica toga on će i preminuti 9 godina kasnije, ali po izlasku iz kućnog pritvora on nastavlja svoje arhipastirske obaveze i jedan od prvih zadataka i prvih njegovih želja bila je odlazak u Očake, grad u Bačkoj, da bi tamo osvetio kapelu u tom novom mestu gde je trebalo da se osnuje parohija. Inače, Očaci su pre Drugog svjetskog rata bili mesto uglavnom naseljeno Nemcima, koji su tada bili isteljeni, a doseljen je naš živalj iz Like, sa Korduna i uopšte iz tih krajeva odakle su Srbi bili proterani iz nezavisne države Hrvatske. Međutim, veliki deo, posebno te omladine, je, kao što rekao, bio zatrovan tom pogubnom strelom komunizma. A taj otrov još uvek, nažalost, postoji i dan danas kod dece i unuka mnogih tih koji su tada činili zlo Srbima, posebno Srpskoj crkvi, zaslepljeni, ponavljam, zaslepljeni tom otrovnom strelom komunizma, ne videći da je to prevara okrenuta protiv njih samih. I tada, na preobraženje 19. avgusta 1946. godine, grupa takozvane napredne omladine, a zapravo je to bila komunistička rulja, napala vladiku Irineja, sveštenike kojima je bio okružen, i onaj srpski pravoslavni narod koji je imao dostojanstva, smelosti i muževnosti da ostane ono što je vazda bio i što su mu preci vazda bili, koliko su mogli, odbranili su vladiku, nekako su ga uspeli odvući u parohijski dom, međutim, rulja na polju se uvećavala sve više i onda su u jednom momentu prodrli u kuću i batinali praktično do iznemoglosti sedog starca, vladiku Irineja, pretukli sve sveštenike i da jedan od zaista hrabrih sveštenika, tada je to bio đakon Mladen Ružić, nije ustao i svojim telom zaklonio telo vladike Irineja i sam primio udarce nožem, ali zahvaljujući svojoj snazi i mladosti preživeo je to, vladika ne bi preživeo. A ostao je zabeležen još jedan podatak, jedna od revnosnih skojevki tih žena koje su pripadale AFŽ-u i skoju je skinula cipelu sa svoje noge i štiklom udarala u slepočnicu sedom vladiku Irineja. Ja se sećam te žene kao činovnice, tada je to bila Novosadska banka u Novom Sadu, još 60-ih godina gde je bila zaposlena, žena koja je doživjela preobražaj u svome životu, čija se ruka 10 dana posle tog zloglasnog događaja u Očacima na preobraženje 1946. godine, znači posle 29. avgusta iste godine, njena ruka je počela da se suši i nikada se nije oporavila. To je samo jedan uzgredni podatak o nekome koga sam, eto, ja poznavao, neko ko je bio učitelj svetog vladike Irineja. Vladika je ostatak vremena proveo u Novom Sadu, u episkopskom dvoru. 1952. godine bio je poslat na jednogodišnje lečenje, međutim, on nikada u potpunosti nije mogao da se vrati svojim obavezama. Eparhijom Bačkom je administrirao patrijarh Vikentije Prodanov i episkop Irinej se upokojio 5. aprila 1955. godine, a sahranjen je na veliki praznik Blagovesti 6. aprila 1955. godine i sve do pre 2 sedmice telo mu je počivalo u kripti čelo oltara Novosadske saborne crkve Svetog velikomučenika Georgija. Kada su mošti izvađene, kada je izvršen čin omivanja moštiju, i sada mošti počivaju u specijalno izgrađenom kovčegu, sarkofagu zapravo, koji se nalazi u tronu Presvete Bogorodice naspram episkopskog trona u Svetođurđevskom sabornom hramu u Novom Sadu. Dakle, ovim činom naša Srpska pravoslavna crkva, i to posebno u ovim burnim i teškim vremenima, obogaćena je jednim velikim likom, likom čoveka koji je bio i duhovna i intelektualna gromada, i bio i ostao po svemu onome što je uradio, što je govorio, što je pisao i što je pre svega delima milosrđa, delima ljubavi Hristove potvrđivao. Dakle, Novi Sad nema samo Maticu srpsku po kojoj je poznat. Novi Sad ima i tekako značajnu Maticu svetih, i to bogatstvo svetih zapravo čini svaki grad i svaku zemlju, svaki kontinent, da u pravom smislu budu moćni i jaki. Nisu nuklearne pojave glave ono što predstavlja snagu bilo Amerike, bilo Rusije, nego je to broj svetih. U Americi je to sveti Jovan Šangajski, sveti Mardarije Libertililski, sveti German Alaskanski, sveti Josip Novomučenik Čikaški, sveti Sebastijan Dabović i tako dalje. Da ne pominjem već bezbrojne hiljade svetih koji su prosijali zemljom ruskom, a šta tek reći o stotinama i hiljadama naših svetih, pogotovo o stotinama hiljada, možda i milionima mučenika i novomučenika srpskih. Sve je to, dragi moji, ono što predstavlja naše bogatstvo. Da li smo svesni toga bogatstva, da li smo svesni te milosti i značaja svega toga čime nas Bog pohodi upravo u ovo po mnogo čemu veoma burno vreme, jer kao da nam Gospod daje vidljivi znak i veoma jasnu poruku: ne bojte se, ja sam sa vama. Oče Miloše, hvala vam što ste govorili za Srpski radio Čikago. Hvala i vama. Poštovani slušalci, poštovani pratioci našeg YouTube kanala, gost Srpskog radija Čikago bio je protojerej Stavrofor otac Miloš Vesin.